Dobar dan, poštovane gledateljice i gledatelji, dobrodošli na Numizmatika.net, video kanal specijaliziran za numizmatiku i faleristiku. Možete nas pratiti na YouTube-u, Facebooku, Twitteru i Instagramu. Ja sam Zlatko Viščević i danas ću vam predstaviti jednu hrvatsku novčanicu. Radi se o novčanici od 5000 hrvatskih dinara iz 1992. godine. U literaturi je ova novčanica zavedena pod kataloškim brojem P24 u Standard Catalog of World Paper Money, poznati kao PIC katalog, te pod kataloškim brojem 26 u katalogu Viščević za novac na području Hrvatske i bivše Jugoslavije. Ova novčanica je puštena u optjecaj 1.8.1992. godine. Hrvatski dinari su bili samo privremeni novac Republike Hrvatske, stoga je ova novčanica zajedno s ostalim novčanicama hrvatskog dinara povučena iz optjecaja 30.5.1994. godine, kada su uvedene kune i lipe. Omjer kod zamjene je bio 1:1000, dakle za ovih 5000 hrvatskih dinara se dobivalo 5 kuna. Ove novčanice su tiskane u tiskari Tumba Bruk u Švedskoj, a autorsko potpisuju Hanu Jarvio, Agnes Miski i Zlatko Jakuš. Dimenzije novčanice su 130 x 67 mm. Od zaštitnih elemenata ova novčanica ima vodoznak, zaštitnu nit i ultraljubičastu zaštitu u vidu vlakana. Boje koje se javljaju na novčanici su siva, plava i ljubičasta. Gledajte video kanal Numizmatika.net, ukoliko se još niste pretplatili na naš kanal, sada je pravi trenutak da to i napravite. www.youtube.com/numizmatika.net. Vratimo se natrag na našu novčanicu. Na licu novčanice u njezinom središnjem dijelu nalazi se portret Ruđera Boškovića, hrvatskog znanstvenika iz područja astronomije, matematike, fizike i filozofije. Pored Boškovićeve brade stoji tekst Ruđer Bošković 1711-1787. Lijevo od prikaza Boškovića nalazi se potpis ministra financija Joze Martinovića i tekst ministar financija. U donjem lijevom kutu je kružni ornament u kojem je tri puta navedena oznaka nominale 5000. Uz lijevi rub novčanice je vertikalno položeni tekst Republika Hrvatska. U gornjem lijevom kutu je oznaka nominale 5000. Desno od Boškovićeve glave je dio formula iz njegove znanstvene studije koja nosi naziv Teorija prirodne filozofije svedena na jedinstven zakon sila koje djeluju u prirodi. Iznad prikazanih formula je crni serijski broj koji se sastoji od jednog slova i 7 znamenki. U gornjem desnom kutu je državni grb Republike Hrvatske. Desno dolje je velika oznaka nominale 5000, a lijevo od nje stoji tekst 5000 hrvatskih dinara. Blizu desnog ruba novčanice su vertikalno ispisane signature autora A. Miski SC, H. Jarvio Design. Kao što sam već spomenuo, Ruđer Bošković je bio hrvatski znanstvenik iz područja astronomije, matematike, fizike i filozofije. Bošković je još djelovao i kao diplomat, pjesnik, geodet i inženjer. Bio je jedan među prvim modernim znanstvenicima koji je pokušao protumačiti pomrčine Sunca i Mjeseca. Rođen 1711. godine u Dubrovniku, školovao se u Dubrovniku i Rimu, gdje završava filozofiju i teologiju. Po završetku studija postaje svećenik i stupa u Isusovački red. Aktivno djeluje na svim znanstvenim područjima koje su mu predmet rada i putuje po Europi. U svoje vrijeme je bio poznat u europskim znanstvenim krugovima te je objavio čitav niz radova. U svom poznatom dijelu Teorija prirode filozofije svedena na jedinstven zakon sila koje djeluju u prirodi govori o tome kako je sve kretanje materija, a koja je sastavljena od istih čimbenika dok je različiti zakoni čine različito. Ruđer Bošković je umro 1787. godine u Milanu. Na naličju novčanice u središnjem dijelu je prikaz skulpture Povijest Hrvata autora Ivana Meštrovića. Desno od prikaza skulpture je prikazan fragment lica sa spomenika u svjetlim tonovima. Lijevo od prikaza skulpture su dvije velike giljoširane rozete na čijem se spoju nalaze portali zgrade rektorata sveučilišta u Zagrebu. U donjem lijevom kutu je tekst 5000 hrvatskih dinara, u gornjem lijevom kutu je oznaka nominale 5000. U donjem desnom kutu je isto oznaka nominale 5000, a lijevo nje je državni grb Republike Hrvatske. Uz desni rub novčanice je vertikalno položen tekst Republika Hrvatska, Zagreb, 15. siječnja 1992. Ispod prikaza skulpture, desno, je signatura autora Z. Jakuš Del. Skulptura Povijest Hrvata je djelo hrvatskog kipara Ivana Meštrovića. Djelo je jedna od najpoznatijih njegovih skulptura.
Meštrović je skulpturu izradio 1932. godine, namijenivši je novoj zgradi Starohrvatskog muzeja u Kninu. Skulptura prikazuje sjedeći lik žene, odjevenu stiliziranu narodnu nošnju koja potječe iz Dalmatinske zagore, a pretpostavlja se da njezine portretne karakteristike pripadaju umjetnikovoj majci. Ženski lik u krilu drži masivnu kamenu ploču na kojoj glagoljici ispisa naziv dijela Povijest Hrvata i utjelovljuje prikaz brižne majke i čuvarice nacionalne baštine i povijesti. Ova skulptura je originalno napravljena od gipsa, međutim kasnije je sklesana u mramoru te je napravljena više odljeva u bronci. Danas je najpoznatiji odljev onaj koji je 1970. godine postavljen ispred rektorata sveučilišta u Zagrebu. I to bi bilo sve u ovom današnjem videu, zahvaljujem se na vašoj pažnji. Ukoliko imate bilo kakav komentar vezan uz ovaj video ili kanal, slobodno ga možete ostaviti u sekciji za komentare. Ukoliko vam se sviđa ovaj video, lajkajte ga, podijelite ga i pretplatite se na kanal Numizmatika.net. Želim vam ugodan nastavak dana i vidimo se u sljedećem videu.